Svi želimo biti uspješni, ali što to zapravo znači? Postoje mnoge knjige, literature, članci na ovu temu. Vjerujem da sami ste kupili knjige i istraživali kako biti uspješni. Kakvo je vaše iskustvo? Jeste li uspjeli? Je li uspjeh postizanje velikih ciljeva, stjecanje bogatstva, priznanja, slave ili moći, ili je to nešto puno dublje? Kao kršćani uspjeh gledamo iz drugačije perspektive. One Božje. Znamo da uspjeh nije mjerljiv onime što svijet vidi, nego onime što Bog vidi. Današnje razmišljanje temeljit ćemo na Božjoj riječi kako bismo otkrili pravu tajnu uspjeha. Pravi uspjeh počinje s Bogom. Jer Bog je taj koji daje mudrost, iz njegovih usta dolaze znanje i razumijevanje, mudre izreke 2.6. Isus nam u Ivanu 15.5 jasno govori: jer bez mene ne možete činiti ništa. To je prva istina o uspjehu. Bez Božjeg vodstva, nadahnuća i blagoslova ne možemo ostvariti ništa što ima vječnu vrijednost. Možda ćemo privremeno uspjeti u očima svijeta, ali ako Bog nije u središtu naših planova, ti uspjesi neće trajati niti će nas ispuniti. Zato tajna uspjeha počinje predanjem Bogu, traženjem njegovih misli. Što je pravi uspjeh? Pravi uspjeh nije ono što ovaj svijet propagira. U Mateju 16.26 Isus nas pita: da što koristi čovjeku ako sav svijet zadobije, a pritom izgubi vlastiti život? Uspjeh nije u tome da steknemo materijalne stvari ili da nas ljudi slave. Pravi uspjeh je hodati u Božjoj volji i ispuniti svrhu za koju nas je Bog stvorio. Bog ima plan za svakoga od nas. Ima i plan za tebe. A naš je zadatak otkriti taj plan i živjeti ga s vjerom. Poslušnost Bogu. U Jošuji 1.8 Bog daje Jošuji ključ uspjeha. Neprekidno ponavljaj riječi knjige zakona. Razmišljaj o njima i danju i noću, kako bi se držao svega što je u njoj napisano. Tada će ti biti dobro i bit ćeš uspješan. U ovoj uputi vidimo kako je važno razmišljati tijekom cijelog dana o onome što Bog kaže u 10 zapovjedi, a o tome ćemo neki drugi put detaljnije. Prava tajna uspjeha je poslušnost Božjoj riječi. Kada svoje odluke donosiš na temelju Božjih uputa, tada si na pravom putu. Poslušnost Bogu donosi mir, a i radost i blagoslov. A što je veći uspjeh od toga? Uspjeh dolazi kroz služenje drugima i promjenu stava. Isus nas uči: tko želi biti velik među vama, neka bude vaš služitelj. Prema Božjem planu uspjeh dolazi kroz poniznost i služenje. Kada drugima činimo dobro, pokazujemo Kristovu ljubav i ostvarujemo pravi uspjeh. To znači staviti potrebe drugih ispred vlastitih, biti osjetljiv na potrebe bližnjih i davati se nesebično. Tada se osjećamo korisno i ispunjeno. Povjerenje u Boga u teškim trenucima. U životu ćemo se suočiti s izazovima, no uspjeh nije izbjegavanje problema, već povjerenje u Boga dok prolazimo kroz njih. U izrekama 3.5-6 piše: uzdaj se u Gospodina svim srcem i ne oslanjaj se na vlastiti razbor. Na svim ga svojim putovima imaj na umu i on će ravnati tvoje staze. Spomenut ću primjer Josipa dok je bio nedužan i nepravedno bačen u zatvor. Dok je Josip bio u zatvoru,
Bog je bio s njim i pokazao mu svoju vjernost i ljubav. Učinio je da stekne naklonost upravitelja zatvora, koji je sve zatvorenike povjerio Josipu, te je on upravljao svime što se ondje radilo. Upravitelj zatvora nije se brinuo ni za što pod Josipovom upravom, jer je Bog bio s njim. I što god Josip radio, Bog mu je davao uspjeh. Upravitelj zatvora nije se brinuo ni za što pod Josipovom upravom, jer je Bog bio s njim. I što god je Josip radio, Bog mu je davao uspjeh. Povjerenje u Boga daje nam snagu i mudrost da idemo naprijed, čak i kad se čini da sve ide protiv nas. Pravi uspjeh počinje iznutra. Pravi uspjeh dolazi iz našeg odnosa s Bogom. Isus kaže: tražite najprije kraljevstvo Božje i pravednost njegovu i sve će vam se ostalo nadodati. Kada je Bog na prvom mjestu, sve ostalo dolazi na svoje mjesto. S Božjom milošću možeš biti uspješan u svom poslu, obitelji i svakodnevnim odnosima, ali s mirom i radošću koja dolazi iznutra. Tajna uspjeha je u komunikaciji s Bogom. Molitva je ključna. Kad se redovito molimo i slušamo Boga, bolje razumijemo kako nas vodi. No, pogrešno je dolaziti Bogu sa svojim planovima i tražiti da ih On blagoslovi, kao da je On naš zaposlenik. Umjesto toga trebamo doći s poniznim srcem, pitajući ga: Bože, koji je tvoj plan za mene? Bog nam govori kroz svoju riječ, kroz ljude i situacije. U 2. Mojsijevoj imamo primjer 4:10-12. Vidimo jedan razgovor između Mojsija i Boga, kada se Mojsije bojao i osjećao se nesposobnim za zadatak koji mu je Bog dao, ali Bog ga je ohrabrio. U 11. retku čitamo: Tko je čovjeku dao usta, rekao je Bog. Tko ga čini nijemim ili gluhim? Tko čini da vidi ili da ne vidi? Zar ne ja, Bog? A sad idi, bit ću s tobom kad budeš govorio i poučit ću te što da kažeš. Bog često bira upravo slabe, nedostojne i one bez posebnih sposobnosti, kako bi pokazao upravo svoju snagu. Osjećaš se slabim i ti i nedostojnim. Upravo takve Bog traži. Uspjeh dolazi kroz Božje nadahnuće. Uspješno je samo ono što Bog vodi i nadahnjuje. Zato trebamo biti otvoreni za njegove ideje, misli i riječi. Kad Bog nešto pokrene u našem životu, On to vodi do kraja, no to zahtijeva vjeru i poniznost da kažemo: Bože, neka bude tvoja volja, a ne moja. Sljedeće, izdvojio sam 3 vrline uspjeha: upornost, dosljednost i ustrajnost. Pravi uspjeh zahtijeva vrline poput upornosti, dosljednosti i ustrajnosti. Božji put nije uvijek lagan, a rezultati nisu uvijek odmah vidljivi. Zato nas Pavao potiče u Galačanima 6:9: Ne umarajmo se čineći dobro, jer ćemo u svoje vrijeme, ako ne sustanemo, požeti. Da li bi ti htio čuti ove sljedeće riječi i obećanje koje nam Bog daje? Moj sluga će uspjeti, bit će uzdignut do visokih časti. Vrlo ohrabrujuće, zar ne? Bog nam kaže: ti ćeš uspjeti. Upornost znači ne odustati kad naiđu prepreke. Dosljednost znači živjeti u skladu sa Božjom riječju svaki dan. A ustrajnost znači ići naprijed čak i kad je teško. Te vrline oblikuju naš karakter i osnažuju naš odnos s Bogom. Te 3 vrline su temelji svakog uspjeha koji vodi do Božjeg blagoslova. Ako ih razvijamo i držimo se Božjeg puta, vidjet ćemo kako On vodi naše korake prema cilju koji je daleko veći nego što sami možemo zamisliti.
I na kraju, prepustite uspjeh Bogu. Jedna od najvećih tajnih uspjeha je ovo, prepustiti uspjeh Bogu. Ponekad ulažemo trud, činimo sve što možemo, ali rezultati nisu u našim rukama. Kad naučimo prepustiti rezultate i posljedice Bogu, otvaramo prostor za njegovo djelovanje. Kao što piše u Izrekama 16.3. Povjeri Bogu sve što radiš i tvoji će planovi biti uspješni. Već ujutro počni sa sjetvom, a ni uvečer se ne odmaraj, jer ne znaš što će od toga uspjeti, a možda će i sve dobro završiti. Tajna uspjeha nije skrivena. Ona je dostupna svima koji traže Boga. Uspjeh je hodati s Bogom, biti poslušan njegovoj riječi, služiti drugima i pouzdavati se u njega u svakom trenutku. Pozivam vas danas da se posvetite Bogu, jer samo s njim možemo postići ono što je istinski vrijedno. Hvala vam što ste bili sa mnom u ovom razmišljanju o tome kako biti uspješan, a vjerujte mi, još uvijek i ja osobno se učim i želim napredovati. Sa čime se ti još uvijek boriš? Ili podijeli u komentaru sa mnom kako si ti uspio napredovati s Bogom. Neka nas Bog sve vodi i blagoslovi na našem putu prema uspjehu. Do sljedećeg puta.